Zato što... Jednostavno je. Marini obroci su jedna velika obitelj koja prihvaća bilo koga tko je spreman pomoći. Kroz volontiranje sam upoznala puno predivnih ljudi, novih prijateljstava i evo velika mi je radost biti dio te obitelji. Marini obroci hrane djecu koja imaju najiskreniji osmijeh na svijetu. To jest imaju predivan cilj koji postižu na najjednostavniji mogući način. Mi koji imamo i više nego što nam je potrebno, kada to podijelimo činimo jedno malo čudo i puno naših malih čuda čini promjenu u ovome svijetu. Zapravo svatko od nas može pomoći na neki način, bilo to prevođenjem nekih tekstova ili samo odlaskom na mise i rađenjem na štandovima ili samo prenošenjem poruke o Marinim obrocima. I svaka subota koju provedem na štandu čini me sretnom. Ja volim Marijine obroke jer pomažu djeci oko školovanja i pomažu im da ne budu gladna. Predivan je osjećaj pružiti djeci ne samo hranu i obrazovanje, nego nadu i vjeru u bolju budućnost. Meni, pomalo ljenom čovjeku, odgovara to što s malo možeš napraviti puno. Marijine obroke volim zato što oni donose nadu, donose radost, a znače susret i prijateljstvo. Ono što najviše volim kod Marijinih obroka je što ljudi različitih pozadina, interesa i vjerovanja okupljeni u jednom cilju, da niti jedno dijete na svijetu ne mora biti gladno, savršeno funkcioniraju. Budimo jedni za druge, pomoć. Budimo jedni drugima oslonac. Spašavaju živote. Šire ljubav. Ja su jednostavno. Zato što pomažemo djeci kojima je najpotrebnija pomoć. Jednostavno, jedna velika ljubav i nada i dobrota. Moja supruga je Nikolina i ja najviše volim Marijine obroke zbog toga što se na razne načine možemo uključiti u razne projekte. Tako pomoći onima kojima je to najpotrebnije. Volim Marijine obroke zato što se osjećam kao da sam dio nečeg velikog i da mogu mijenjati svijet na bolje. I volim taj veliki osjećaj zajedništva i pripadnosti među svima nama.